Zahvaljujem još jedanput svim panelistima što su se odazvali na konferenciju i na ovaj prvi panel. Krenemo odmah sa radom. Gospodina Roberta, kratko se predstavite. Većina vas pozna, ali ću moliti svakog da se predstavi, jer ima ljudi koji vas ne poznaju. Kratko se predstavite i vaše zaduženja u ministarstvu. Dakle, Robert Pende, pomoćnik ministra, uprava je za razvoj i selektivne oblike turizma. A evo, konkretno oko golfa, tu je nedvojbeno nešto što je u djelokrugu rada moje uprave i mene osobno. Ja sam Mikec Anton, inače sam vlasnik golf igrališta u Zagrebu i isto tako već prije 13 godina sam započeo gradnju golf igrališta kod Biograda na jednom smetlištu. Još ga nisam počeo raditi. Dobar dan, evo i uvodno kada sam pozdravio ime Ministarstva graditeljstva, ja sam Željko Uhlir, državni tajnik i moja zaduženja su u okviru nekretnina i onom što Ministarstvo graditeljstva poduzima u vezi stanogradnje i nekretnina. Što se tiče samoga golfa, jesam uključen u taj dio i vezano uz Zakon o komunalnom gospodarstvu. Ja sam Sanja Šaban, pomoćnica ministra graditeljstva i prostornog uređenja, Zavod za prostorni razvoj, dakle u našoj ingerenciji je izrada državnog plana prostornog razvoja. Dobar dan još jedanput. Tomislav Boban, državni tajnik u Ministarstvu državne imovine, zadužen u upravi za nekretnine. Dakle, negdje od 2009. pečem zanat u ovoj golf industriji na projektu Marlera. Kasnije smo se uključili i u neke druge projekte, a mislim da ću od danas biti i tajnik gradonačelnika, budući da će on pisati epopeje o turizmu, ja ću biti, uzet ću se za pravo da budem tajnik. Željko Turk, gradonačelnik ovdje u Zaprešiću i predsjednik Udruge gradova. Pazite ovo, vlasnik golf vježbališta od 2006. u Zaprešiću, napravljen gradskim sredstvima, što je gotovo pa bilo nemoguće onda, a i ponešto sada već tih 13 godina pokušavam ići korak dalje. Vlasnik kao javna samouprava, grad Zaprešić je vlasnik ovog našeg vježbališta u blizini. Hvala lijepa, neka ostane mikrofon tamo. Gospodin Robert, koje su trenutne aktivnosti u razvoju golfa i provođenju akcijskog plana u Mintu? Pa evo, dakle, kao što su već bilo u uvodu rečeno, akcijski plan je nekakav provedbeni dokument naše strategije koja je evo tu negdje pri kraju, 2020. godina je tu i mi smo već u nekakvoj fazi izrade novog strateškog dokumenta koji će naravno mora biti usklađen sa nacionalnom strategijom, a pritom mislim da će i ovaj akcijski plan i nekakav razvojni dokument neki ključnih proizvoda morati postojati kada je u pitanju golf. I tim više što postojeći akcijski plan koji je, ja bih rekao, dosta rezortski i međurezortski usklađen, ali u najvećem dijelu, nažalost, još uvijek nije proveden. E sad, što se tiče tog akcijskog plana, mi se, nažalost, ovog trenutka još uvijek bavimo, ja bih rekao, kad ekonomski gledate, mikroekonomijom. Mi se još ne bavimo makroekonomijom, mi još uvijek ne promišljamo o tome koliko grozdova, kakvih grozdova, ne bavimo se s time zapravo koliko će to dati ili generirati ekonomija u okviru i satelitske bilance za turizam, ali i za sve druge djelatnosti koje turizam prate, nego se bavimo pojedinačnim primjerom, pojedinačnim projektom i kako taj projekt učiniti fizibilnim da bi se on uopće dogodio. Jer ove koje imaju ovog dana, trenutno danas imamo 2 golf igrališta, ne možemo reći da oni mogu biti nekakav primjer za one koji danas žele na jednoj komercijalnoj i zdravoj i ekonomskoj osnovi graditi golf igralište. I u tim
u tom smislu kažem, je i fokus našeg rada i djelovanja. Državni tajnik je nešto spomenuo, pokušamo doći do nekakve realne cijene zemljišta kada je u pitanju državno zemljište, onda slijedom toga i do svih ovih drugih naknada koje bi investitor morao platiti da bi projekt uopće mogao biti ekonomski opravdan, a to su i sve ove naknade vezano za komunalne naknade, vodni doprinosi i tako dalje i tako dalje. Mislim da tu smo došli do neke razine, da smo neke elemente uspjeli posložiti, ali jedan posložiti, onda drugi iskrsne, recimo vezano za šumu, šumsko zemljište, za poljoprivredno zemljište i tako dalje i tako dalje. Da sad ne zamaram, ali u svakom slučaju radi se o jednom kompleksu međuresorskih djelovanja više ministarstva, najmanje tu naravno djelovanje Ministarstva turizma, nas naravno kao koordinatora, da uspijemo postaviti tu ekonomsku priču na jednu zdravu osnovu. Mi smo u tijeku sada izrađena jedna odluka u okviru Ministarstva državne imovine. Hoću reći da ta odluka bi trebala riješiti jedan dio ove priče, ali ostaje nam još nekoliko segmenata. Jedan od segmenata ću ovdje spomenuti koji moramo iskomunicirati još i sa resornim Ministarstvom graditeljstva i prostornog uređenja, a vezano je za planiranje golfa, pa samim tim posljedično i za sve ono što iz tog planiranja kao naknade proizlaze. Jedan dio je državni tajnik ovdje u Hliri spomenuo, ali još ćemo imati par razgovora do kraja godine, nekakav plan da se, koliko je meni poznato, ide u neke promjene i zakona i da je u okviru tih promjena pokušamo još neke stvari do kraja doraditi. Dakle, još se uvijek bavimo bazičnim pitanjima, da tako kažem. To su zapravo pitanja koja stvaraju pretpostavke da bi se golf uopće u Hrvatskoj kao ne sportski nego komercijalni projekt mogao realizirati, iako on ima i svoju naravno sportsku dimenziju, ali za pretpostaviti je zapravo da neće država i lokalna samouprava, kao što evo Zaprešić vrlo ambiciozno radi, biti ta koja će investirati u golf igrališta i financirati njihovu gradnju. To će se eventualno dogoditi u nekakvoj kombinaciji sa privatnim partnerima, dakle u nekom kao javno-privatno partnerstvo, eventualno u nekim situacijama o kojima mi znamo da bi moglo se realizirati, ali u pravilu će to biti komercijalni projekti onih koji zapravo imaju interesa ulagati u takve sadržaje, iako ne računaju da od njih mogu ne znam kako dobro živjeti, ali oni kao ti sadržaji zapravo stvaraju dodanu vrijednost drugih komercijalnih objekata koje bi pratili takvu gradnju, a ne samo njihovih, nego i cijelog okruženja. Evo, uglavnom, to su za sad aktivnosti. Očekujemo da ćemo u neko dogledno vrijeme dobiti i konkretne odgovore, mislim, s obzirom da postoje konkretni prijedlozi i koji su načelno prihvaćeni, ali samo treba ih pravno kvalitetno formulirati. Hvala lijepo. Evo da se nadovežemo ovo što je gospodin Vende rekao. Ja ću zamoliti gospođu Sanju Šabane i gospodina Željka Uhlira, odaberite ili zajedno kratko koje su trenutne aktivnosti u vašem ministarstvu, a onda odmah konkretno pitanje. Znamo da u ovom trenutku u svim prostornim planovima ili većini prostornih planova su obuhvati zahvata golf igrališta definirane kao građevinsko zemljište izvan naselja, što proizvodi niz daljnjih problema. Kako predlažete u vašem ministarstvu to riješiti? I ono što je gospodin Uhlir isto spomenuo u uvodnom govoru, što se tiče komunalnih doprinosa i komunalnih naknada. Hvala lijepo. Evo ovako, za početak, u trenutnoj je fazi izrada državnog plana prostornog razvoja. Prema uredbi o izradi državnog prostornog plana, sva golf igrališta sa 18 rupa se ucrtavaju u državni plan, što bi posljedično značilo da će biti olakšana realizacija golf igrališta, odnosno ishođenje potrebitih dozvola kad državni plan stupi na snagu.
Zakon o prostornom uređenju koji regulira sustav prostornog planiranja omogućio je izgradnju golf igrališta unutar građevinskog područja naselja, u izdvojenim građevinskim područjima i izvan građevinskog područja. Dakle, mislim da je Zakon o prostornom uređenju vrlo široko tretirao mogućnosti razvoja golf destinacija. Ja moram reći da u prostornim planovima općina i gradova imamo čak 89 lokacija predviđenih za golf igrališta u cijeloj Hrvatskoj. Mi njih naravno analiziramo i vidjet ćemo koliko od njih će zapravo ući u državni plan. Mi stalno smo u kontaktu sa Ministarstvom turizma vezano za tu temu i sa Ministarstvom državne imovine i naša podrška razvoju golf destinacija u našem ministarstvu je neupitna. Evo, da se nadovežem, ja ću možda malo se osvrnuti na ova dva prethodna vrlo dobra predavanja o analizama javnog mijenja i strategije održivog razvoja golfa, koja su za dva detalja bi možda prokomentirao. Jedno je kada smo vidjeli kartu sa brojem destinacija golf terena po državama. Vrlo ilustrativna je bila i vrlo lako se može potegnuti granica između istočnog i zapadnog bloka. Dakle, ako tamo gdje vidite 100 golf terena i tamo gdje vidite samo Češka je, mislim, oko brojke 110. Svi drugi su dvoznamenkasti brojevi. Ne? Dakle, postoji očito razlog zašto je to tako. Ono što je pokazala, što je bilo govora u analizi javnog mijenja, jest da je percepcija golfa kod nas potpuno pogrešna i ima povijesni razlog zašto je tako i šta se tu dešavalo, ali ima i razlog u tome što mi nemamo naš cijeli sustav državne uprave, odnosno cijeli zakonodavni sustav naš je drugačiji nego što je to zapadni sustav. Spomenut ću vam samo odnos komunalna naknada i porez na nekretnine. Oko toga bismo mogli jako puno razgovarati. Dakle, šta se tu treba još napraviti da cijeli sustav mi mijenjamo i prilagođavamo se kao što radimo da se prilagođavamo Europskoj uniji, mijenjamo naše zakone, pa koliko to posljedica izaziva u mijenjanju svih podzakonskih akata da bismo se približili Europskoj uniji. Zato što smo preuzeli jedan sustav, njega smo lagano mijenjali, ali to još nije dovoljno. Dakle, uskačemo u brzi vlak, a moramo mijenjati se u hodu. Što se tiče percepcije i vezano, vrlo visoka negativna percepcija je oko legislative i izdavanja dozvola. To bih vrlo rado prokomentirao sa nekim što se pod time smatra da je problem, da je 65% ovoga ispitanika se izrazilo da vide problem u dozvolama. Kakvim dozvolama? Ono što mi imamo iskustva, evo tu su kolege i iz zavoda i iz naše uprave za prostorno uređenje, mi imamo iskustva sa dozvolama na državnoj razini, da imamo problema sa projektantima i sa investitorima koji ne razumiju propise. Pa nam dolaze sa nekakvim projektima koji ne prolaze naprosto, moraju se prilagoditi. Propisi su pisani zato da štite prostor. Ako mi u prostoru želimo nešto raditi što nije primjereno čuvanju prostora, a znamo da je prostor najvrednije dobro svake države, jer ono kad se jednom potroši ne da se više nadoknaditi. Tako da ima tu i različitih pristupa. Često puta naša iskustva su da i investitora i projektanta kada dođe sa nama sa potpuno pogrešnim zahtjevom, mi mu pokažemo kako treba i onda sve skupa može proći. Ali vidimo da tu ima, različitih šumova u komunikaciji, tako da legislativa i dozvole s naše strane ne vidimo u kom dijelu su upitne, ali ako neko može to malo još pojasniti, vrlo rado ćemo prodiskutirati. Eto, hvala lijepo. Hvala. Evo baš konkretno, naravno ovo je percepcija javnosti, ne? A možda još samo da se dovežemo, imamo konkretno problem. Znači, vi ste donijeli uredbu ili zakon, nisam dobro razumio, o komunalnim doprinosima i komunalnim naknadama, koji su u ingerenciji
općina i gradova. Nažalost, u golf projektima imamo konkretne probleme da lokalna sredina propisuje 100% maksimalnu naknadu kao, govorimo o zelenoj površini igrališta, kao za hotel, kuće, vile. Imamo konkretno projekt Fratarska šuma u Istri, koja lokalna uprava nikako ne prihvaća da spusti komunalni doprinos, a sutra komunalnu naknadu. Eto, zaboravio sam se toga dotaknuti, hvala na podsjećanju. Dakle, opet, ministarstvo sa državne razine je napravilo ono što je najviše moglo prema našem Ustavu, a to je da smo prepustili lokalnoj zajednici slobodu odlučivanja. Vi znate da postoji prema našem pravnom uređenju podjela države na horizontalnu i vertikalnu podjelu imamo. Horizontalna jesu zakonodavstvo, provedba, sudstvo, ali vertikalna su nam državna i lokalna razina. Mi smo s ovim novim zakonom o komunalnom gospodarstvu isto tako htjeli osloboditi našu vojsku komunalnih naknada za nekakva vojna postrojenja. Pa nam je to na Ustavnom sudu oboreno. I to upravo od koga? Od lokalne uprave. Lokalna uprava je oborila ono što je država htjela, vojsku osloboditi od komunalne naknade. A koji razlog je, dakle, kada čitate tu odluku Ustavnog suda, bit će potpuno jasno da golf osloboditi državnom represijom, osloboditi golf od komunalne naknade je nemoguće. Hvala. Da se nadovežemo na istu ili sličnu tematiku. Uz veliki doprinos tu prisutnih osoba i ministarstava išao jedan prijedlog odluke što se tiče naknade i uređivanja prava građenja. Evo, primarno iz Ministarstva državne imovine, molimo gospodina Bobana da nam kaže šta se događa trenutno sa tom odlukom. Hvala lijepo. Pa, gospodin Pende je dao jedan lijep šlagvort na ovu temu, a i državni tajnik Uhlir je dao još jednu nadogradnju. Dakle, mi se nalazimo u problemima troška golfa. Dakle, govorimo o golfu u užem smislu, samo igralište, ne govorimo o vilama i hotelima. I ta cijena koju bi trebao investitor platiti, odnosno vlasnik resorta ili igrališta, kako hoćete, je neprimjerena. Dakle, ona je velika, ona što bi rekli kolokvijalno ne pije vode. I sad imate situaciju kako izaći iz tog zatvorenog kruga. Mi smo pokušali, dakle, moramo se vratiti na 2009. godinu kad se odlučivalo da li će se na golf igralište primjenjivati pravo građenja, dakle naknada za pravo građenja, ili će ići služnost. Tada je prevladalo mišljenje u Ministarstvu graditeljstva da to mora biti pravo građenja i naravno na pravo građenja se utvrđuje onda i cijena koja je proporcionalna procijenjenoj vrijednosti zemljišta, pa u tom nekakvom postotku se i plaća. Mi smo imali nekoliko varijanti plaćanja, sjećate se one prve 2, 5, 10, dakle 2000 kuna za prvi 5 godina, pa 10.000 kuna, 5.000 kuna po hektaru od 5. do 15. i onda 10.000 kuna. Sad su nam ova dva igrališta ušla u tu cijenu od 10.000 kuna, pogledajte Crveni vrh i muku muče sa naknadom. Ali nije problem samo prava građenja, nego on multiplicira i sve ostale naknade koje na to idu, što sam i rekao u uvodnoj riječi, dakle od tog vodnog doprinosa, od komunalne naknade, komunalnog doprinosa i svega. Ono što mislimo da bi bio prvi iskorak, a to je da se cijena naknade za pravo građenja utvrdi u paušalnom iznosu od 750 kuna po hektaru godišnje za sva igrališta u Hrvatskoj. I drugi korak koji bi htjeli realizirati, a to je da se pravo građenja plaća samo na grinove. Dakle, samo na dio igrališta i onda se to ne multiplicira sa 100 hektara, nego recimo da grinovi obuhvaćaju nekakve 10 do 15%. 2 hektara, evo. Dakle, to bi onda, pa makar da bude i procijenjena vrijednost, dakle prava građenja na grinove, već bi to bilo jedan veliki iskorak. Sad, vaše pitanje gdje smo stali. Stali smo u preambuli odluke. Dakle, po zakonu o upravljanju državnom imovinom,
mi moramo obračunavati cijenu prava građenja isključivo po procijenjenoj vrijednosti zemljišta. Pokušali smo na vladu dostaviti prijedlog odluke da se ne pozivamo na naš zakon, nego na zakon o vladi, međutim u glavnom tajništvu vlade su i uredu za zakonodavstvo su nas tu malo ustopirali i sad pokušamo naći varijantu da li ćemo ići po odredbama zakona o vladi ili ćemo morati ići na izmjenu, odnosno novelu zakona o upravljanju državnom imovinom, pa omogućiti, dakle, kroz novelu da se cijena prava građenja definira i paušalno. Evo, tu stojimo. Mislim da ćemo brzo iznaći rješenje. Ovo je duži put, dakle, kroz izmjenu zakona, ali naš zakon će svejedno morati ići u nekakvu novelu zbog neke drugih stvari koje su sad utvrđene u ovoj primjeni, pa bi onda, ukoliko ne prihvate varijantu sa zakonom o vladi, da nakon izmjene našeg zakona to konačno i realiziramo. Moja ideja i Robijeva je bila da idemo možda i na kompletno donošenje rješenja, da u jednom koraku napravimo izmjenu svih tih segmenta koji se tiču golfa, međutim stav je bio u mom ministarstvu da idemo korak po korak i da bar pokušamo zaustaviti ove negativne trendove koje imamo na ova dva igrališta, da nam se oni ne ugase, a onda kasnije da riješimo sve ove ostale probleme. Na osnovu digresije, samo možda Tomo nije bitno je za reći da je odluka kao takva u suštini, osim ovog pravnog dijela, apsolutno prihvatljiva i dobila zeleno svjetlo od sviju. Znači nitko u suštinu ne ulazi, svi smatraju da je to opravdano i tako dalje, samo se traži pravna forma koja će biti zadovoljavajuća da se može ona kao takva i donijeti. Da, sva ministarstva su se usaglasila prije nego što ste vi poslali prijedlog na vladu. Da se nadovežemo odmah na to. Gospodin Mikec, vlasnik igrališta u Zagrebu, razvija projekat u Biogradu pri Vranskom jezeru x godina. Gospodin Turk isto razvija projekat tu u Zaprešiću x godina. Koji, na primjer, podsjetit ću Opatije, rekao gospodin Mikec, kada donesete tu odluku, ja odmah krećem sa investicijom. Ja bi sad zamolio gospodina Mikica, onda gospodina Turka da kažu, osim da istaknu taj problem, ali i druge probleme koji imaju razvoj projekata, da vidimo šta možemo pomoći sa strane ministarstava da ipak te investicije krenu. Hvala. Hvala lijepa. Pa ja mislim da ja nisam osoba koja će doprinijeti promociji golfa, jer imam vrlo negativna iskustva. Počet ću s onim lošim, a to je golf Biograd na smetlištu, gdje sam započeo prije 13 godina. Ilustrirat ću sa 3-4 podatka. Znači, 13 godina potrošio sam 25 milijuna kuna, izradio niz studija, preko 5000 stranica dokumenata raznih i danas ja još ne mogu početi graditi. To je globalni zaključak. Ja mislim da se cijela naša ukupna administracija, ja imam i pozitivno i negativno mišljenje. Ovo negativno bi iznio više u smislu savjeta. Mislim da ste se spleli međusobno u tih 13 godina da nije se moglo naći rješenje. Ne tražiti kako nešto ne, nego kako da. Ilustrirat ću to da u tom periodu Češka, koja je isto naša, slično imala prelazak, je izgradila u tom periodu, mislim da su imali manje od 10 igrališta, sad imaju 90 igrališta. Ili 110, evo, svaki čas se to podatak mijenja. Slovenija ima 17 ili 14 igrališta, mi nemamo ni jedno. Gospodin Pende, slažem se da je Grost trend, ali Grost vam počne sa jednim igralištem. Uvijek. Kao i Hrpa sa jednim zrnom. Moramo najprije jedno igralište. Mi ga nismo napravili. Niti jedno. Dakle, trebalo bi,
kako da kažem, pojednostavniti te procedure. Jer, mislim, moj dojam je da smo se spleli. Spleli su smo u tom traženju novih mišljenja, ovo ministarstvo, ono ministarstvo, kako su oni mogli to riješiti. Ili recimo, priča se ta negativna percepcija. Ja ne mislim da je to toliko negativna percepcija. Ovo zadnji primjer je što ste vi, vas 3 ministarstva, ste vrlo pozitivno donijeli ovu odluku da riješite ovaj problem, da ja konačno sada, nakon svega potrošenih novaca, mogu početi tamo raditi. Donijeli ovu uredbu. Međutim, ona već 3 mjeseca stoji negdje u vladi. Mislim da ona dobra i da ona je pozitivna. I to nema veze s percepcijom. To stoji negdje u ladici. A ja trpim. Najosvještenija golferska zemlja je Austrija. Neki kažu 180 igrališta, neki 152, zavisno da li ima 27 i tako dalje. Oni su ekološki najosvještenija zemlja. A mi ovdje pričamo kako će golf zagaditi sredinu i tako dalje. Dakle, totalno nešto krivo. Evo, moje iskustva na tome da bi trebalo stvari ubrzati, treba donijeti odluku. Odluku, pa makar ne. Ja recimo nemam nijednu zdravu odluku u tom periodu. Nijednu zdravu odluku, da mogu pokrenuti neki postupak, da mogu nešto poduzeti. Uvelo se u mom projektu stanje nemoći. Evo, to je na neki način i moja sugestija, taj moj kritički osvrt, ja se to mogu dozvoliti, da savjetujem, pokušajte donijeti, pojednostavnite, pokušajte donijeti odluku. Nemojte vrbovati. Zašto Češka to nije imala? Ona iste probleme ima. Ili Švedska. Ja sam igrao Europsko prvenstvo, Hrvatske Europsko prvenstvo. U flightu sam bio sa predsjednikom Golf saveza Švedske. Švedska ima 800.000 igrača i 600 igrališta. A nas bi bilo 700. I još imamo problema. I još tražimo kako nešto ne. Evo, to je ta kritika možda u smislu savjeta. Pokušajte pojednostavniti stvari. Donesite odluku, ciljajte negdje. Gdje je taj problem? Što se tiče Zagreba, ja sam preuzeo Zagreb koji je bio u stečaju, naprosto evo, zbog te moje sjede kose vidio sam da neću u Beogradu golf završiti, pa sam kupio u stečaju zagrebački golf. Ja sam ga sada, mnogi ste već bili tamo, unaprijedio, potrošio sam isto blizu tako oko 3 milijuna eura u dogradnju toga i mislim da će nakon sljedeće godine, da će to biti igralište među prvih 5 u krugu od 500 km, među 50 najboljih igrališta će biti ovo igralište u Zagrebu. Tu nemam nikakve prepreke, osim količinu novca koje trebam potrošiti i vremena, ali mislim ja sam uporan u tome da će to tako i učiniti. I renovaciju novih ovih 9 rupa ću napraviti, floru, faunu obogatiti, znači velike zahvate mislim još tu u Zagrebu napraviti. Ali tu jedan jedini problem koji sam se susreo, zapravo 2, jedno je na tom golf igralištu vam je bilo potok nekada. I potok se nije mogao, to su Hrvatske vode, nije se mogao kupiti, sve ostalo je bilo vlasništvo. Ja sam otkupio to. Potok je bio u koncesiji. Prenos sa bivših vlasnika na mene 2 godine traje sa, ja ne znam koliko desetaka upita ovih Hrvatskih voda. Oni nisu u stanju prenijeti koncesiju sa bivših vlasnika koje sam platio da bi moglo to ući u stečaj. To nije bilo u stečaju. Evo, 2 godine će proći. Jednostavan slučaj. Država trpi. Ja ne plaćam sad tu koncesiju jer ne mogu platiti, nemam rješenja. Evo, to je ta neka sporost, neko traženje samo kako nešto, ne što ja volim reći, nego kako da. I ova komunalna naknada, pozitivno ovo što sam dobio mišljenje sada od oba 3 ministarstva, ajde svaka čast, to ste vrlo promptno svi odgovorili, čak toliko pozitivno da će možda to imati utjecaj na grad Zagreb, da ja ne trebam platiti preko skoro 1 milijun kuna za komunalnu naknadu za zagrebačko igralište. Ja se nadam da će to biti riješeno. Ako neće biti riješeno, ima jedna ideja, jedna su mi rekli, jedna bivša ministrica, zašto ja radim golf, zašto ne bi Lemando posadio. Evo, tako je bilo odgovor, na primjer, da to bude kao pozitivno. Ali nešto će morati se učiniti. To plaćati na šume, na jezera. Ja imam oko 4 puta više površine izvan golfa. Na sve to plaćam komunalnu naknadu. Prošle godine su mi htjeli sjesti na firmu, jer niko nikad u Hrvatskoj nije plaćao komunalnu naknadu na golf. Nikada. Ono što plaća Crveni vrh, plaća u sklopu građevine skipera pa na temelju prihoda. Niko. Ni ovi u Zagrebu nisu platili. Došli su u stečaj
To je ušlo tamo u nekakvu stečajnu masu i sad ja bi trebao platiti tolike novce, za prošlu godinu sam platio onaj dio da mi ne firmu ugase. Ove godine, evo, čekam, napravio sam žalbu u gradu Zagrebu da izvrši reviziju, da smanji površinu na tijove, pa ja sam spreman i na grinove i na ferve platiti. I to sam spreman. Ali evo, i sad to već stoji 3 mjeseca u gradu, oni se opet loptaju koji resor. Najprije je bilo u ministarstvu i sad je opet u gradu. Evo, to su ovako malo, ja sam jadan na tu ne toliko sporost, nego nema odluka. Evo, hvala lijepa. Isto iskustva sa razvojem projekta, šta vas muči u razvoju projekta Zaprešićkog? Hvala gospodine Slamar. Mislim da je gospodin Mikec dosta plastično objasnio aktualni trenutak kod nas u Hrvatskoj, a kad je riječ o operativnim problemima, da bi neke napravili uz dobre želje. Dakle, moram pohvaliti ovaj iskorak u zadnje vrijeme 2-3 ministarstva koje su ovdje bitna i dakle pomake koji će konačno vjerojatno dovesti do toga da su ovi temeljni i preliminarno znaju elementi, dakle kako komunalne naknade, tako i sve ono što je vezano po samome hektaru. Ali ja ću kratko reći još jednu drugu rečenicu, a ona je vezana i uz dakle jasni odraz države čemu stremi i što napraviti. Mi smo u Zaprešiću, ja sam bio godine 2006. kada smo mi otvorili golf vježbalište koje je išlo kompletno iz gradskog proračuna. Od 2006. do 2019. prošao koji mjesec. I vlasnik zemljišta je isključivo država. I u prostornom planu je zemljište namijenjeno za golf. I nismo se maknuli 13 godina korak dalje. To zapravo znači da zaista sazrelo vrijeme kako iz određenih razmišljanja kako svako od nas u svom dijelu segmenta čini najveće što može, ne dajemo konačni rezultat. Ako ga nema, onda to možda možemo javno priznati sa nivoa lokalne samouprave. Ljudi, mi golf ovdje u Hrvatskoj nemamo preduvjeta da ga radimo i da ga gradimo. Ja bih rekao sada, mi smo, kako je i moja ideja oko golfa je bila javno golf vježbalište kao dio kulture ovdje u Novim Dvorima i kao dio malo sporta, ali dio finih, lijepih zelenih površina i nije inače uloga grada i niti će ikada grad Zaprešić raditi golf igralište. Dakle, je to investicija koja nije u našim temeljnim planovima, ali pokušavamo stvoriti preduvjete da investitoru omogućimo. I evo zadnjih pola godine, 2 dana, dakle, određena inicirana sredstva iz Ministarstva turizma, a koja su suport projektnoj dokumentaciji kao takovoj, su mrtvo slovo na papiru i nismo i nitko iz golfa, osim ako možda griješim neke podatke koje ne znam, nije dobio za to nikakove novce. Imamo ludog gradonačelnika koji je 13 godina napravio golf vježbalište gradskim parama, gdje me tadašnja politika rekla da ćemo to izorati. Dakle, imamo tu u prostornom planu i moju nedvojbenu želju da idemo dalje. Ovo je naša Hrvatska. Uvažavajući i ovo što je da su kolege upravo iz ministarstva rekli i probleme gospodina Mikeca, onda ovom dijelu lokalne samouprave, onda je zaista sazrelo vrijeme da taj korak napravimo i da se konačno pohvalimo da je neko novo golf igralište napravljeno, a ne da uvijek konstatiramo da nije, jer ovo o čemu govorimo je dobrim dijelom iz vremena koje su natrag godinu, 2, 5 ili 10. Jednak mali štiklec na ovu, tema je posla, ali će možda pobjeći. Debelo si razmišljam, da li na svojoj Facebook stranici danas objavim da je ovdje golf konferencija u Zaprešiću. I nisam siguran kako će me toj stranici to izgledati u odnosu na uvijek još percepciju golfa. Gospodin Mikec nema problema sa percepcijom golfom, jer su dakle njegove pare, njegova ideja, volja i želja za golfom kao nešto što je zaista dobro, ali kad govorimo o javnom mjenju, ona je i danas izuzetno bih rekao, neću reći negativno,
ali loše pripremljeno na temu golfa kao takovo i zato ono što je gospodin Vlačić govorio o temi što je potrebito napraviti i da zapravo golf bolje ekologija nego što je danas, trebamo promovirati da premostimo taj jaz javnog mnijenja koji apsolutno je i danas prisutno ovdje među nama. Ne ovdje u ovoj dvorani, Bogu hvala, ali u našim prostorima Hrvatske. Hvala lijepo. Prije nego što krenemo malo u pozitivnom smjeru, ja bi još gospođu Šaban i gospodina Uhlira pitao konkretno, evo na primjer projekt u Zaprešiću, sad se radi izmjene i dopune prostornog plana, županijskog prostornog plana i tražio je grad i još neke institucije od županije neke korekcije u golf projektu, nešto povećanja broja ležajeva i još neke izmjene, a koje su zasnovane na predinvesticijskoj studiji koja je izrađena za projekt i pokazala uopće fezibilnost tog projekta. Slično je za golf projekt u Brseću, gdje se možemo pohvaliti da i dijelom uz pomoć ovih konferencija smo dobili investitora, nažalost nije mogao danas doći ovdje, treba je biti u drugom panelu, a da konkretno kažem što smo i razgovarali malo u ministarstvu u 6. mjesecu. Naime, studije su pokazale da ako dio ležajeva koje su predviđeni u tim golf projektima već predviđeni, što isto imamo jedan nonsens, jer imamo da je T1, T2, pa neće biti 90 igrališta u Hrvatskoj sa T1 i T2. Neka će biti na moru, neka neće. Pokazalo se da otprilike smo napravili proračun, da otprilike ako dozvolimo 1/3 ležajeva za tržište, da će fezibilnost tih projekata biti zadovoljavajuće za investitora. Jer je ključno prvih 5 godina dok golf stane na svoje noge da ima neke prihode, da investitor uopće istrpi tu investiciju. I to je jedini način da je može istrpiti. Vaš stav, vaše mišljenje, jer na primjer u Županijskom uredu za prostorno planiranje su rekli mi ćemo napraviti ono što nam ministarstvo kaže, što se tiče tog konkretnog problema, što se tiče. A onda ima reakcija u svim nivoima, joj, to je apartmanizacija Hrvatske. Nije apartmanizacija. Ako je već dozvoljeno, naprijed govorim, 200 ležajeva, pa ako ste dozvolili 1/3, pa to je 70 ležajeva, to je nešto malo kuća, to nije nikakva apartmanizacija na 100 hektara. Evo ga, to bi otprilike pitanje. Vaš stav o tome kada i kako se može promijeniti taj 1T2 da se dozvoli i dio S. Evo još mali primjer. U Zaprešiću građevinsko-stambena zona je točno u kontaktu sa golf igralištem. Znači radilo bi se samo 10 metara ulaska u golf obuhvat, isto u Brseću. U kontaktu je Brseć sa projektom, znači radilo bi se samo od 10 metara ući u golf obuhvat. Hvala. Ovako da, razgovarali smo o ta 2 projekta. Ovo što vam kaže Ured za izdavanje dozvola, da će onako kako ministarstvo kaže, ne, nego će onako kako zakon kaže. Dakle, ovako, ja vam moram govoriti sa aspekta prostornog planiranja i kako prostorno planiranje u našoj zemlji funkcionira. Dakle, sustav prostornog planiranja definira Zakon o prostornom uređenju. Zakon o prostornom uređenju kaže da se naselja mogu graditi u građevinskim područjima. U izdvojenim građevinskim područjima mogu se planirati sve namjene osim stambene. To kaže zakon. To znači, mi definiramo golf kao sportsko-rekreacijsku djelatnost koja poboljšava turističku ponudu. Dakle, povezani su prostor, turizam i golf. To je neosporno. Dakle, u prostornom planiranju vi možete planirati, možete planirati golf u građevinskom području naselja gdje on poboljšava opremljenost infrastrukture, ima jedan javni aspekt za građane i tako dalje i u građevinskom području naselja je sve jednostavno. Ovdje u Zaprešiću ja mislim da imate idealnu situaciju
da se područje koje je planirano za golf naslanja na građevinsko područje, izgrađeni, neizgrađeni dio. Dakle, to je ono, rekli bismo, bogom dana situacija da vi u tom građevinskom području možete te stambene kapacitete izgraditi, a unutar područja koje je predviđeno za golf možete napraviti prateće sadržaje koji su u funkciji golfa, znači smještene kapacitete koji su hoteli ili za one koji dolaze igrati golf. I one Oprostite, jedan mali prekid. To zemljište je u privatnom vlasništvu i nema šanse da projekat uspije ako se mora kupovati privatno zemljište. Obuhvat zahvata golfa je u državnom vlasništvu i tu očekujemo da će država imati razumijevanje. Ako idete kupovati 10 hektara privatnog zemljišta, to će otići u tolika nebesa, naročito u kontaktu sa golfom, koji se nikad neće realizirati. Da, znam, ali stanovanje je stanovanje. Dakle, ovdje možda niste se dovoljno dobro razumjeli. Dakle, mi smo davno prevazišli pitanje da li je moguće etažiranje u turističkim komercijalnim zonama. Ono ako je tako planirano, ono se može i etažirati. Ono ne može mijenjati namjenu, ono ima turističku namjenu. Ukoliko je etažirano, može biti i tržišno prodano kao nekretnina. Dakle, mi danas imamo nekoliko, evo ja radim na nekoliko strateških projekata koji nažalost ne obuhvaćaju golf u svom okviru, ali gdje se radi o turističkim naseljima, rezortima, gdje su kombinacije T1, T2, gdje investitor planira etažiranje u T2 zonama, u dijelu gdje su im je gradnja ovih komercijalnih objekata i on će vjerojatno tamo biti više vlasnika. Ali to ne znači da će to mijenjati namjenu. Nas u biti ne zanima koliko će vlasnika biti u jednoj turističkoj zoni. Bitno da ona funkcionira kao takva i kao cijelina. I tu više ograničenja, koliko je meni poznato, po zakonu. Da, za T1, T2 je jedna priča, a za stanovanje je druga. Mi ne govorimo. Dakle, ja mislim da ovdje nije govorilo se o stanovima i prodaji stanova na golfu, nego se govorilo o eventualnoj prodaji nekretnina, ali koje su turističke namjene, turističke svrhe. Da, dakle, turistička namjena može, stambena nema nikakvih prepreka kao što je nekad bilo oni omjeri, ne znam koliko se dozvoljavalo eventualno gradnje, a onda eventualno i etažiranje. To nam je poznato, ne, ali ono što sam htio reći, to su i neće svih 90 i koliko lokacija u Hrvatskoj imati turističku namjenu. To sam htio reći. Čekajte, kad razgovaramo o detaljima, ako ne bi imalo turističku namjenu, a koju namjenu bi imalo? Prije svega sportsku namjenu, dizanje kvalitete života lokalnog stanovništva, ali investitor neće potrošiti 10 milijuna eura ako ne može za 28 godina vratiti tu investiciju. A jedini način prvih 5-6 godina da vrati investiciju, da izgradi mali broj objekata za tržište. Ali čekajte. Investitor na turističku, u okviru turizma želi graditi stanove. Ne govorimo o turizmu sada. Govorimo o igralištima koje će većim dijelom biti i u kontinentu ili primarno uz velike urbane sredine, jer golf je sportski sadržaj, prije svega, to će poslije gospođa Sonja, tajnica sadržaja, golf je prije svega sportski sadržaj i nije on isključivo turistički sadržaj. Vi ako pogledate sve zemlje Europe i svijeta, imate masu igrališta koje su sportski sadržaj u urbanim sredinama, uz urbane sredine, gdje imate rezidencijske zone, gdje ljudi normalno žive na golf igralištima. Zašto se mi toliko toga bojimo u Hrvatskoj? Da. Kad bi to bilo samo tako, dakle, mi imamo po prostornim planovima, mi imamo već preizgrađenu Hrvatsku po prostornim planovima, ali od toga premalo iskorišteno. Koliko imamo iskorišteno? 5%? Tako nešto. Dakle, prostorni planovi županijski su toliko nabildali građevinskih zona koje se uopće ne koriste. Vi bi sada na malo otvarali još građevinskih zona. Pored ovih već neiskorištenih,
osvajala bi se nova područja zemlje koja bi ponovo bila građevinske zone. To ne može, dakle, prostorni planovi se onda moraju kontrahirati, onda moramo povući prostorne planove, povući građevinske zone koje su pretjerano okupirale zemljište države i omogućiti neko novo. O tom se radi. Dakle, to je ogroman zahvat. Omogućavati da pored ovoga što se ne koristi, nove građevinske zone se otvaraju, to bi bilo loše. Dobro, to je vaš stav. Nažalost, neki projekti se neće desiti. Već i samim smanjenjem građevinskih područja po Hrvatskoj, što su se desilo, ste zaustavili neke golf projekte. Samo za primjer. Oprostite, te detalje ćemo morati očito negdje drugdje rješavati. Svakog od vas 2 rečenice, prokomentirajte rezultate onih pitanja o anketnom upitniku, pa onda idemo malo u pozitivnom smjeru. Anketa koja je bila ovdje, da. Pa ja bi se složio, mislim, nemam šta osporavati ono što je anketa pokazala. Na neki način i mi osjećamo da zapravo ta percepcija o tome da, mislim da u anketi prva 2 najveće su bila zapravo problem administracije, mislim da je tu bilo i pitanje i dozvola i tako dalje, da je on sve prisutan. Ja osobno imam takva iskustva i kao što sam rekao, na nekoliko strateških projekata radim pa vidim koji su zapravo problemi s kojima se investitori susreću kada dođu do ili žele realizirati nekakav projekt koji možda nije ni do kraja tipičan. A ja bih rekao da golf igrališta su dosta netipična. Mi nismo to do jučer znali u biti što je golf, je li to građevina ili nije građevina i tako dalje, tako dalje. Dakle, mi imamo tu još neka pitanja koja u najmanju ruku mogu biti, kad dođemo do konkretnog projekta, dvojbena. I zato mislim da je recimo i dobro kad su takvi projekti, da se pojavio i taj zakon koji govori o tim strateškim projektima, gdje onda zapravo jedna grupa ljudi odgovornih unutar ministarstava može rješavati te probleme za investitora da se on može lakše i bolje realizirati. I tu imamo vrlo pozitivna iskustva, a mislim da kad govorimo o nekim jednostavnijim projektima gdje ima manje dvojbi, da tu problema nekih sa značajnih sa dozvolama nema. Nažalost, kod golfa ne samo percepcija, nego i stvarnost je takva. Mi nemamo ozbiljnih projekata koje se treba realizirati. Ja sam dobio jučer ili prekjučer inicijativu za projekt golfa na Larunu, gdje se pojavili investitori, gdje i oni sada stoje i čekaju što će biti sa ovom našom konkretnom odlukom, jer mislim da je negdje oko 80% zemljišta na toj lokaciji je državno vlasništvo i za sad računice ove što su rađene sa vještačenjem zemljišta, koje su prezentirane investitorima, zapravo pokazuju da oni nemaju isplativost ulaganja u takav projekt. Znači, evo, ta anketa ukratko pokazala je zapravo da oni dijelo i stvarno stanje stvari. Ja ću se malo na tu anketu još jednom osvrnuti, makar već sam govorio o njoj, da je interesantna, koja je pokazala da se može čvrsta granica povući između zapadne i istočne Europe prema broju golf igrališta i da jasno postoje duboki razlozi zbog čega je to tako. S druge strane, mene osobno malo me zainteresiralo zašto je percepcija onih 65% negativnih mišljenja o problematici dozvola. Sad sam se sjetio jedne županije u kojoj smo kao ministarstvo, kada redovno radimo upravni nadzor nad radom županijskih tijela, dobili odgovor od pročelnice Županijskog ureda za graditeljstvo da 90% projekata građevinskih od ovlaštenih arhitekata koje oni zaprimaju moraju vratiti jer nisu u skladu s prostornim planom. Dakle, naša struka očito pokušava
manipulirati, izvrdavati prostorne planove i tu se nalazi problem. Dakle, moramo ga otvoriti, moramo ga identificirati. Jer kad se kaže problem su dozvole, što je problem s dozvolama? Da li referent koji ne zna svoj posao, da li projektant koji ne želi raditi svoj posao odgovorno ili je zakon u pitanju? Znači, moramo ga razgoliti i moramo doći do toga šta je problem. Jer reći da je 65% problem su dozvole, onda ostaje u zraku, ne znamo šta trebamo popravljati. Vrlo rado, ministarstvo je uvijek ovdje, ministarstvo je promijenilo i zakon o komunalnom gospodarstvu, otvorilo je slobodan put lokalnoj upravi. Ako lokalna uprava prepozna da je golf njoj važan i bitan, da će donijeti dobrobit za njene građane, onda ga ili djelomično ili u potpunosti može osloboditi komunalne naknade. Mislim, ne može više od toga. Rekao sam da kada bi država prisilom išla prema lokalnoj upravi da mora sa komunalnom naknadom nešto raditi, Ustavni sud to ne bi dozvolio. Da, vezano za anketu, ne znam, mogu reći samo moje osobno mišljenje da ja niti nemam negativnu percepciju, niti sam ikad imala prema golfu, pa me čudi da toliko ljudi ima negativnu percepciju, niti sam ikad bila impresionirana baš sa tim ekološkim NGO-ima i činjenicama s kojima oni barataju. Radila sam i prije 20 godina u ovom ministarstvu i baš je moj zadatak bio izdavanje lokacijske dozvole za dolinu Kardinala. Izdana je lokacijska dozvola, uopće nije bilo nikakvog problema. I tada se raspravljalo, bio je čak onaj vladino povjerenstvo veliko da se omogući razvoj golfa u Hrvatskoj. Bile su to neke godine poleta. Nakon toga smo imali i onaj zakon o golfu. Sad sam čitala od Savjeta za prostorno uređenje Ministarstva graditeljstva iz 2010. godine kriteriji za izgradnju golf igrališta. Dakle, radi se u ovom ministarstvu, dakle, postoji taj jedan kontinuitet da mi želimo omogućiti i nemamo ništa protiv. Zbog čega se nije otvorilo, dapače i ovaj koji ima dozvolu više ne radi, to ne znam, to ne mogu dokučiti. Svi se slažemo da bi trebalo, a evo, ne mogu sama sebi to objasniti. 2006. godine sam bio 2007. član Hrvatskog parlamenta kad je donašen famozni zakon o golfu. Onda, kroz vrijeme koje je nakon toga slijedilo, bio sam član odbora, gospodine Mikec, kad smo prije tih nepunih ili 10-12 godina raspravljali o Bioradu. Gospodin ima novce, ima želju, ima volju, kupio zemlju, nije išlo pa do dana današnjega. Dakle, ne možemo bježati od problema. A da to plastično rezoniram. Prije 2 dana sam otvorio, ja i pomoćnik, odnosno potpredsjednik vlade, jednu prelijepu novu tvornicu tjestenine u mom selu, u Kupljenu. 50 ljudi, europski projekat, 50 milijuna, 35% izvoza. Sve institucije koje su u Hrvatskoj državi, a koje je trebalo da se u toj investiciji su se našli u promptnom vremenu i otvorena je tvornica koja radi. Nažalost, a ne govorimo nikome o nas ponaosob, kada dođe riječ na temu golfa, onda se svi kao onako sriješimo. I svako od nas se zatvori u svoju busiju i sa ovih pozicija koja jeste upravo gleda na način, dakle, da li bi negdje može doći do problema koji su vezani za neku takvu investiciju koja je pod jednim paskom javnosti posebno kao tako. Ja kad bi došao do teme komunalne naknade u Zaprešiću oko golfa, ja od njoj ne bi imao puno problema, ali trebam doći do pozicije kada ću moći zaračunati komunalnu naknadu. Dakle, treba proći puno vremena prije toga da bi mi uopće o komunalnoj naknadi raspravili. Uvažavam i sredine koje imaju drugačiji stav u lokalne samouprave, ali onda jasno u svojim pozicijama mora biti svjesno toga da razvoja golfa vjerovatno neće biti. I sada, dakle, samo kratko sublimiram, anketa je izvrsna. Dakle, ona je pogodila bilo javnosti i to je percepcija.
Dakle, od nje ne treba bježati i moramo konstatirati kada govorimo o onima koji na toj temi rade ili rade, da mi zapravo u realizaciji kao točka ni, za razliku od moje tvornice prije 10 dana, nismo napravili ništa. I da smo svi uspješno doveli do toga da nismo izgradili nijedno novo igralište i to je činjenica. I uz uvažavanje, dakle, bitnih novih iskoraka koje se ovdje rade, zbilja moramo staviti u neku drugu brzinu. Da li trebaš biti još nekakav dodatni interes ili dodatna strategija ili kako god se to zove u samoj hrvatskoj vladi da bismo tome zaista dali dignitet ako do toga držimo, onda možda u sljedeće 10-15 godina i koje golf igralište i napravimo. Pitanja u anketi izvrsno detektirana. Manjak je što je samo 118 ispitanika dalo svoj odgovor. Dakle, nije ona baš nešto respektabilna. Osvrnuo bi se na ono što se vjerojatno hoće imputirati ovdje i što je bilo izvrsno predavanje profesora, na negativnu percepciju o golfu, a što sam ja u uvodnom izlaganju rekao, dakle u pozdravnoj riječi, negativna percepcija postoji. I to, vjerujte mi, nas tu nekolicina koji se borimo s tim, ne samo da je negativna percepcija kod građana, nego je negativna percepcija i kod političara i kod izvršne vlasti. Zašto je to tako? Pretpostavljam da je pitanju jedno debelo neznanje. Dakle, ne radi se tu o nekakvim iskustvima, nego se radi o neznanju. Samo jednu digresiju ću vam reći gdje je po meni najveći problem. U toj fizibilnosti je problem, dakle niko ne želi ući u golf gdje će gubiti. Imamo primjer Marlere, dakle sve, građevinska dozvola, sve su ušli unutra, dobili su i vile i hotele i kupili su zemljište. Međutim, kad su podvukli refu, rekli su nama se ovo ne isplati ulaziti, idemo to prodati. Tako je svim ostalim projektima. Evo, Robi je spomenuo sad Larun. Mi pripremamo ponudbenu dokumentaciju za projekt Prokljana gdje su 2 golf igrališta. I sad imate ovakvu situaciju. Ako idemo po procijenjenoj vrijednosti zemljišta na pravo građenja, onda je godišnja naknada 2,5 milijuna kuna. Ako idemo na onih 750 kuna koje sad predlažemo vladi, onda je godišnja naknada 100.000 kuna. Na ukupnu površinu, dakle ne samo na ferove, na grinove, nego na ukupnu površinu. Ozbiljna razlika. Evo, Crveni vrh, mislim da se sad bori s tim problemom, jer ono je bilo slatko onih 2000, pa razvit ćemo se, pa dok dođemo do 10 nešto ćemo napraviti, doći će do nekakvog grozda. Svi smo računali na taj grozd, pa bi onda i tih 10 možda pilo vode, ali evo, vjerujte mi da ne pije. Iskreno se nadam da ćemo tu percepciju kroz ove korake, kroz ciljeve koje su detektirani u strategiji Ministarstva turizma pokušati otkloniti, ali neko na tome mora raditi. Dakle, ne mogu oni ostati mrtvo slovo na papiru. Evo, strategija izlazi sad, čini mi se 20. godine ide nova, a mi nismo baš, ja nisam sreo nekako osim ovih vaših kongresa, ja nisam vidio nekakvu emisiju na radiju ili na televiziji da se neko afirmativno bavio golfom. Uglavnom je to negativna percepcija i negativan stav. I danas, evo, prvo pitanje novinara šta je sa zaštitom. Halo. Hvala lijepo. Da, još je mali broj ispitanika, ali već neki pokazatelji se mogu uočiti. Rekao sam, ova anketa će se nastaviti do kraja godine, imat ćemo onda nekoliko stotina. Inače, uzorak je otprilike 50% su golferi, a 50% su ljudi iz administracije, jer šaljući pozive na konferenciju smo u nekoliko navrata zamolili da ispune anketu, tako da otprilike 50% su ne golferi i primarno ljudi od lokalne do državne administracije, što je vrlo interesantan uzorak, makar ih je 118. A sljedeće godine planiramo vrlo opsežnu anketu napraviti ozbiljniju, tako da ćemo zadovoljiti sve kriterije. Evo, gospodin Mikic. Evo, ja bih malo isto komentirao ovu anketu. Mislim da, ne znam da li je ona na dovoljnom broju uzoraka da bi bila kvalificirana i tako dalje, ali gospodin Boban me potaknuo. Mislim da je percepcija
u državi, u politici i da treba tamo tu percepciju promijeniti. A ova anketa, to je vrlo široka, mislim, populacija koja ne djeluje na rješenje, barem ne na brzo rješenje problema. Moj bi bio savjet, postavite samo pitanje za tu percepciju. Zašto je Češka mogla napraviti 90 igrališta i sve ima iste uvjete koji mi? Isto su prešli iz socijalističkog lagora u kapitalistički i tako dalje. Zašto Slovenija jedna ima 14 igrališta? Iste problema imaju kao mi. Austrija ima 180 igrališta. Ekološki najosvještenija, dakle nije ekološki golf nikakav bauk. Postavite im to pitanje, da se ne spetljamo na toj nižoj razini. Zašto to da, a kod nas ne? Mislim da je to pravi pogodak i na njemu inzistirajte. Evo, to je moj nekakav savjet. Hvala. Hvala lijepo. Za kraj 2 rečenice, da ipak završimo pozitivno. Od svakog od vas šta mislite da kratkoročno i srednjoročno treba napraviti da se ubrza provođenje akcijskog plana i ubrza realizacije golf projekata, time i golf ponude i golf turizma? Evo, redom, ko želi. Pa može. Dakle, ja mislim da ne treba tu puno mudrovati, da li ovim putem, kako gospodin Mikec kaže, ili nekim drugim, treba recimo osvijestiti zapravo donosi odluka da su ove odluke koje su pripremljene doista nužne, jer bez njih projekata nema. Znači moramo prvo po meni riješiti tu mikro priču, da svaki od ovih projekata koji su ovdje prisutni ili koje su nama poznati, imaju, da tako kažem, ekonomsku osnovu. Kad oni budu imali ekonomsku osnovu, onda možemo razgovarati o tome jer trebamo 3 grozda, 5 ili 10 grozdova. Do tada nećemo imati ni jedno golf igralište, a pitanje je da li će preživjeti ova 2 koja imamo. Dakle, akcijski plan je to manje više sve definirao. Iz tog akcijskog plana su već konkretne nekakve, evo i vezano za zakon o komunalnom, kolege su već riješili jedan dio pitanja. Još imamo pitanje vezano za poljoprivredno zemljište, ne bi sad previše širio temu gdje imamo neki nesrazmjer vezano za mogućnost gradnje na golfu. Ovu odluku ako donesemo, mislim da za te 3 stvari ćemo dobiti osnovu da bi recimo evo konkretno i gospodin Mikec sa svojim projektom i Larun za koji znamo da postoji interes, znamo i za projekt dolje kod Šibenika, Prokljan, da bi zapravo 3 do 4 projekta mogli pokrenuti, a onda nam dolazi oni malo veći od Muzila, ne znam da li smo, ne znam sudbinu točno gore Srđa, ali cijeli niz projekata vjerujem da bi postali puno opravdaniji i da bi se moglo pokrenuti značajnije ono što smo planirali i strategijom. Evo, možda ja isto zaključno, gospodin Slamar malo aludira na pozitivan trend. Mislim sigurno da je dobro i pozitivno diskutirati, međutim rezultati su takvi kakvi jesu. Ja bih htio sa tim pristupom malo potaknuti drugi način razmišljanja. Ovo sve pozitivno, održimo te skupove i tako dalje, ali praksa pokazuje da nema pomaka, nema bitnog pomaka, nema rezultata. Dakle, treba napasti taj problem. A ovo u paraleli nek se sve odvija, nek se stalno rade studije, nek se rade elaborati i tako dalje. Međutim, rezultat se mora pokazati. Pokažimo na jednom primjeru da smo jedan golf u ovih 20 godina uspjeli napraviti. Probajmo naći pragmatično rješenje za to. To je moj savjet oko toga. Da li to pozitivno sad ili negativno? Hvala. Eto, Ministarstvo graditeljstva, ja danas nekoliko puta sam spomenuo, je napravilo maksimalni napredak. Omogućili smo lokalnoj upravi da ako ona ocijeni da golf treba u toj sredini, da može potpunosti osloboditi komunalne, te velike komunalne naknade. Što se tiče prostornih planova, prostorni planovi isto tako na državnoj razini, razvijamo državni prostorni plan koji je potpuna novost, dakle pa onda i ne može brže jer ga do sada niko nije naprosto niti radio. A sve ove manje pojedinačne točkice koje treba još popeglati, to ćemo s Ministarstvom turizma uskladiti. Ako vidimo da se može još nešto u području prostornog planiranja
prilagoditi, odnosno kako bi se omogućilo golferima za njihov razvoj. Ne možemo pretjerano, zato što ne možemo dozvoliti gradnju svagdje i pod bilo kojim uvjetima, jer štitimo prostor, a rekli smo da su naši prostorni planovi, kad govorimo o našim prostornim planovima, opet govorimo o lokalnim prostornim planovima. Jer prema Ustavu lokalna zajednica je zadužena za prostorno planiranje, ne država. Država samo postavlja okvir. A lokalna uprava na svojim predstavničkim tijelima, na skupštinama donosi odluke kako će se i što će biti u prostoru. Vidite ovo kad se govori o GUP-u grada Zagreba, koliko se govori, koliko se gleda na ministarstvo. Pa ne ljudi ministarstvo. Ministarstvo samo promatra da li je procedura poštivana. A skupština grada Zagreba treba donijeti odluku. Njeni vijećnici tamo zagrebački trebaju dignuti ruke da li žele ono tamo u Zagrebu ili ne žele. Ne može ministarstvo to zabraniti ili omogućiti. Tako isto i sa golfom. Dakle, što se može dešavati na lokalnoj razini? Ako, nažalost, lokalna razina ne prepoznaje golf, ne želi ga tamo ili ima nekakve sasvim druge planove koje mi ne možemo niti dokučiti ovako javno, onda je to problem, jeli, nekakve druge prirode. Samo jedna rečenica, dakle, pažljivo planiranje, povezati strategiju razvoja turizma sa prostornim aspektom, planirati po onim kriterijima koji su sadržani i u strategiji prostornog razvoja. Za golf zna se izbjegavati posebno vrijedno poljoprivredno tlo, planirati na područjima manjih krajobraznih vrijednosti itd., dostupnosti, tako to što svi mi znamo. Mislim da je zakon dozvolio puno mogućnosti gdje se mogu golfovi planirati i da je to dobrodošla djelatnost u prostoru. Ja bih zaključio rečenicom da se ne slažem sa gospodinom Ikicom. Dakle, nije istina da se ništa nije napravilo. Napravilo se malo, ali se napravilo. I ide sporo. Dakle, i malo i sporo, slažem se. Ali se napravilo. Dakle, prije svega, strategija Ministarstva turizma je uvrstila golf kao jednu od svojih odrednica. Drugo, državni prostorni plan mislim da će napraviti revoluciju u ovom dijelu kada je u pitanju golf. Imali smo ozbiljan sastanak sa gotovo svim stakeholderima u ministarstvu gdje smo definirali da će taj R1 biti isključivo golf, jer želimo da golf dobije svoju markicu. I mislim da smo to uspjeli. S druge strane, želimo da to bude definirano kroz državni prostorni plan. I mislim da smo isto na najboljem putu da to na taj način realiziramo. Dakle, da znamo da je to golf u užem smislu, da on ima svoju markicu. I da to ne mora više ulaziti, ne znam, u kvotu građevinskog zemljišta lokalne samouprave, pa onda njima tamo se nešto skraćuje, umanjuje, nego da to bude iz kvote državnog prostornog plana. Mi imamo situaciju da se država skida iz građevinskog zemljišta, evo pitanje Vodnjana, i stavljaju se nekakvi privatnici. Naravno da onda mi dajemo negativno mišljenje na takvu izmjenu prostornog plana. I moje ministarstvo se debelo uključilo u rješavanje pitanja problema golfa. Da li ćemo morati sad to raditi kroz novelu ili ćemo to napraviti kroz neko pozitivno tumačenje Ureda za zakonodavstvo, što se iskreno nadam, jer bi nam to ubrzalo neka donošenje odluke, ali zajedno sa ova dva ministarstva koja su ovdje, još kad bi nam se Ministarstvo financija uključilo sa svojim nekakvim pozitivnim trendovima i mišljenjima, mislim da je bilo na najboljem putu da sinergijski djelujemo i da uspijemo to početi privoditi onom cilju koji je, a to je da konačno se počnu graditi nova golf igrališta u Republici Hrvatskoj. Hvala lijepo. Ima pomaka, nema rezultata. Rezultat je ono kao što je bilo kod mene prije 3 dana u Kupljenovu, nova tvornica ide u proizvodnju i ona je u funkciji. Dok to ne napravimo, pa barem 1., 2. ili 5. ili 1. 10, onda ćemo moći izraziti uvjetno zadovoljstvo. Naša parcijalna zadovoljstva svakog od nas pojedinačno su apsolutno nedovoljna da bi dobili ukupno gledajući prolaznu ocjenu. Postoji nasljeđe koje nas jednim dijelu opterećuje, postojimo trenutno mi i ove naše percepcije, uvažavam dobru želju i iskorak koji vjerojatno je pred nama, koji će onda imati zaključak koji se zove
dobivena uporabna dozvola i više golf igrališta u Hrvatskoj, a napose, dakle u sredinama koje imaju i dobre pretpostavke i koje na neki način imaju i podlogu i u financijama. Meni je najgore i najteže kada vidim da postoji investitor, financijer, dakle koji ima želju za sportom. Ja se moram priznati iskreno i u duši čudim gospodinu Mikecu, jer on, dok je on živ i sljedećih 100 godina na svom projektu golf, on ne bu ni zaradio. Dakle, nažalost, je to činjenica kad govorimo o ovakvom pionirskom pothvatu. Na pionirskim pothvatima ne možemo graditi budućnost razvoja golfa na način da je to zbog toga i on osobno njegovo zadovoljstvo duši da neke napravil. I stoga mora biti jednim dijelom i biznis. I tu moramo naći neku sredinu koja će to omogućiti. Hvala. Hvala svima. Kako malo smo kasnili u početku, ispričavam se još jedanput. Imamo predviđanja pitanja i odgovore. 2 pitanja maksimalno, trajanje pitanja maksimalno 1 minutu, odgovor isto minutu 2. Mislim, ne znam, pita se prvo ima li smisla nakon završne riječi panelista postavljati pitanja. To je moja prva uvodna primjedba. Nije završna riječ, nego je pitanje bilo šta vidimo. Dobro, možda je nesporazum. Drugo, ja sam privatni konzultant, imam 2 predmeta u Ministarstvu graditeljstva. Jedno je tamo godinu dana, drugo je 6 mjeseci. Čekam odgovor i sad mi je drago da sam dobio barem priliku na 1 minutu postaviti pitanje. Sad molio bi isto tako zbog tog čekanja na ova 2 predmeta i mogu li imati barem 2-3 minuta priliku postaviti pitanje i obrazložiti zašto to postavljam pitanje. No, pitanje je zašto ne bi se složio sa kolegicom Šaban koja kaže da je zakon dao više mogućnosti planiranja golf igrališta. Upravo je to problem, što zakon treba dati samo jedan mogući način, model planiranja golf igrališta. Pa pitanje je u tom smislu sljedeće. Zašto je zakonu propisan apsurd da se golf igrališta mogu planirati na 2 načina? Prvo, na 100% građevinskom zemljištu, tako da se ne mogu graditi, vi ste lijepo rekli unutar naselja ili izvan naselja, i drugi način na objedinjenom, mješovitom, manje građevinskom, a većim negrađevinskom zemljištu tako da se mogu graditi. Jer ovaj drugi način, kad se ona planiraju izvan građevinskog područja, one se planiraju izvan građevinskog područja, ali u dijelu na građevinskom i u dijelu na negrađevinskom zemljištu. Znači, mi u Hrvatska, naš problem je, iz toga proizlazi je sljedeći, da prostorni planeri, naši županijski uredi za prostorno uređenje imaju pred sobom model 2 opcije. Mogu planirati na građevinskom, mogu planirati na mješovitom građevinskom i negrađevinskom i oni se mahom opredjeljuju da planiraju na građevinskom području, to potvrđuje i podatak da je gotovo svi su prostorni planovi županijski planirali golf igrališta na građevinskom području, a ne na mješovitom. A za investitore je to model neravnopravnih uvjeta, jer ako jednom investitoru, na primjer, ne znam konkretnom slučaju gospodina Mikca, ali ako planer planira da je njegovo golf igralište na 100% građevinskom zemljištu, a drugog investitora da je na mješovitom građevinskom, negrađevinskom, onda je to model neravnopravnih uvjeta. Bit problema prostornog planiranja je što za golf igrališta je potrebno 10 do 15% građevinskog zemljišta, a ostalo je negrađevinsko zemljište. A prostornim planovima, državnim planovima, ne vjerujem da će se postići puno, jer oni, koliko ja znam, koliko čujem od vas, oni samo pokrivaju ona golf igrališta na kojem su tereni u državnom vlasništvu. A što se tiče percepciju javnosti ćemo vrlo brzo riješiti kad zgradimo 2-3 golf igrališta. Kad gospodin Mikac izgradi svoje golf igralište, onda će se javnost
i ova politička i ova šira javnost uvjeriti da golf igralište donose konkretne pozitivne rezultate, a ne negativne. Eto toliko. Hvala. Samo odgovor zašto je zakon propisa apsurd da se golf igrališta mogu planirati na 100% građevinskom zemljištu i mješovitom zemljištu. Pa sad moram vam ponoviti ono što je već rečeno. Dakle, planiranje golf igrališta je zapravo u nadležnosti lokalnih samouprava koji imaju pravo raspolagati, planirati sadržaje i namjene na svom području. Dakle, svako planiranje unutar neke lokalne zajednice je različito, ovisi o osobitostima prostora, ovisi o kako je položeno naselje i tako dalje. Ja mislim da to što je omogućeno da golf igrališta mogu biti u građevinskom području naselja, mogu biti u izdvojenom građevinskom području izvan naselja i izvan građevinskog područja, da su to mogućnosti već velike. A sad, mi se bavimo planiranjem, a ne komunalnom naknadom. Tako da planiranje ovisi o specifičnostima prostora. Ja vam sad ne mogu... Gledajte, uvijek se vraćamo na prihode i rashode. Ono što smo nekoliko puta ovdje govorili, feasibility cijelog posla. Ako je ministarstvo, ako je država donijela zakon koji je Sabor prihvatio da lokalna uprava može djelomično ili u potpunosti osloboditi komunalne naknade bilo koga, ali skupštinskom odlukom, onda više ovo uopće nije tema. Nemojmo to brkati. Dakle, uopće nije tema koja je zona. Ali ako oni mogu donijeti odluku da mogu osloboditi potpunosti ili djelomično, ali te odluke ne donose, očito je to problem. Ali zona nije problem, gospodine. Vi ističete da je problem zona, ali zona nije problem. Jel imate drugo rješenje za to? Što da mi kažemo da je zona, ne znam, bilo kakva? Opet će vam lokalna uprava zveknuti komunalnu naknadu gore kako god oni žele. Znači, to nije rješenje. Oprostite, započinjem repliku, ali problem je što vi, kolege, vi kolegica, stalno govorite kako je propisano zakonom, a vi to je birokratski pristup, a vi morate propitivati je li zakon logičan. Zakon je nelogičan, apsurdan, da jedno golf igralište može biti 100% građevinsko, a drugo 15% građevinsko i ona ima pravo načelnik da puca tamo na 100% kvadrata, a ona napuca 15% kvadrata. A to što se tiče ovoga kako je rješeno, to je ok što se tiče komunalnog dijela. Ja ulazim u tako. Ali suština je da treba napraviti reformu modela prostornog planiranja. To je suština problema koju jednostavno ne vidim. Ali pogledajte. Kako je to moguće? Ja sam vam napisao, obradio sam problematiku, dostavio sam vam i molio sam sastanak sa dva ministra i sa vama, kolegama. A ne mogu se složiti, ja sam vaš kolega, radio sam u Ministarstvu turizma 21 godinu, ne mogu se složiti da donosimo apsurdne zakone kojima, ko što je rekao gospodin Mikac, sami sebe vežemo ruke. A kad zgradi gospodin Mikac golf igralište, percepcija će se promijeniti preko noći. To sam 100% siguran. Gledajte, 5. golf konferencija. Stvari, mi smo podijeljeni. Tamo ste vi panelisti, a mi ovdje slušamo i ne možemo sudjelovati u raspravi. Davore, sljedeći, Davore, molim? Da, Davore, u 6. konferenciji ćeš tu sjediti, ok? Hvala. Ima još kakvo pitanje? Dok se odlučite ili ne odlučite, kratka pauza, molimo da ne napustite, zato jer imamo stop, niste još slobodni. Imamo izuzetno kvalitetno predavanje gospodina Bruna Valtera i naravno ostala dva. Molim vas da poslušate i naravno posle i drugi panel. Još bi samo zahvalio predstavnicima projekata koje je bolje da ih nismo uključivali sa njihovim problemima, a to su predstavnici projekta
na Srđu isto ovdje i isto predstavnici projekta na otočju Brijuni koji opet imaju svoje specifične probleme. Evo, voditeljice, izvolite. Hvala svim panelistima. Hvala svima na pažnji. Slijedi kratka pauza od 15 minuta nakon koje vas očekujemo ovdje. Sigurna sam da je ova panel rasprava otvorila brojna pitanja koja samo dokazuje da je itekako potreban prostor za dijalog. Vidimo se ponovno za 15 minuta. Kratka pauza, lijep sunčan dan. Uživajte u novim dvorima.